Evo, dočekujemo jedan od najvećih praznika i vjernika muslimana, Bajram. Ovom prilikom upućujem najiskrenije čestitke Bajram Šerif Mubarek Olsun, uz želje da Bajram provedete u zdravlju, porodičnoj sreći, u mirnom ambijentu, u želji da zajedno doprinosimo razvoju i vjerskih i svakih drugih sloboda na našem prostoru, a posebno u želji da podijelimo radosti Bajrama sa našim susjedima drugih vjera ili sa našim susjedima koji eventualno obilježavaju Bajram, jer mislim da je Bajram dobra prilika da se okrenemo oko sebe, da možda neke tegobe koje vučemo od ranije u odnosima sa rodbinom, prijateljima, susjedima, da pokušamo prevazići, da pokušamo sa nekim novim kvalitetom ući u budući život. Živimo u vrijeme kada nas sa društvenih mreža, mas medija bombarduju tolikim temama i dilemama da nam nije jasno jel sutra možemo očekivati neki ekonomski razvoj, priključak Europskoj uniji ili povratak u ratne godine. Dakle, živimo u vremenu kada oni koji trebaju da rješavaju probleme građana, koji trebaju da umiruju i da kreiraju jedan ambijent adekvatan i za poslovna ulaganja i za razvoj, kada jednostavno dominante su politike koje nastoje unijeti nemir, koje nastoje obespokojiti ljude. Dakle, shvatimo da je Bog ko vjeruje u njega, da je htio da ima jedna religija, bila bi jedna religija. Bog je stvorio zemlju sa svim ovim ljudima na njoj, sa svim vjerama, sa svim načelima i mislim da je u ovom životu i u ovom prostoru za nas ključni izazov kako naći harmoniju, kako uskladiti naš sistem vjerovanja sa okolinom, kako priznati prava drugome ona koja očekujemo od drugih i u tom slučaju mislim da možemo spremni dočekivati ono što nam u ovom duhovnom segmentu vjera nagovještava, što očekujemo. Dakle, još jednom moje iskrene čestitke vjernicima, posebno onim koji su uložili napore i postili ili cijeli Ramazan ili dio Ramazana. To je u svakom slučaju još jedan od dokaza privrženosti vjere i vjerskim principima i da shvatimo da vjerski principi su društveno korisni, društveno povoljni, da njihovo provođenje u svakodnevnom životu znaće i zdravije društvo i da u tom smislu oni koji eventualno ne prakticiraju vjeru iskažu poštovanje prema ljudima koji vjeruju. Za njih je sveto to što piše u svetim knjigama i mislim da je to na neki način osnova da se svi osjećamo slobodno. I evo još jednom, Bajram Šerif Mubarek Olsun.